gospodo, dragi kolege, suradnici i prijatelji, zadovoljstvo mi je što vas mogu večeras zajedno s kolegicom Vesnom Lipovac, ravnateljicom Gradskog muzeja Bjelovar, Marijanom Dragičević, pozdraviti prigodom otvaranja ove tematske izložbe Doba telefona s posebnim osvrtom na Bjelovar. Istovremeno vam prenosim najtoplije pozdrave ravnateljice Tehničkog muzeja Nikola Tesla Markite Franković. Posebno mi je drago što otvorenje ove izložbe pada između dvije velike jubilarne obljetnice koje su značajne za Bjelovar, a to je 130 godina od prve telefonske linije u Bjelovaru 1822. godine i 120 godina od prve javne mjesne telefonske mreže u Bjelovaru koja je otvorena 1904. godine. Izložba je nastala u suradnji HT muzeja, našeg nacionalnog muzeja društva i telekomunikacija, Gradskog muzeja Bjelovar i Tehničkog muzeja Nikola Tesla iz Zagreba. Zahvalni smo što imamo priliku pokazati ovim najreprezentativnijim predmetima barem djelić bogate telekomunikacijske i telefonske povijesti koju svi možete ovdje vidjeti, a isto tako i tim više budući da naš Nacionalni poštanski muzej ove godine obilježava 70. godišnjicu od početka svog rada. Za postav izložbe korespondira sa odgovarajućim razvojnim etapama telefonije u Bjelovaru. Za svaku etapu su prikazani karakteristični telefonski uređaji i bitni segmenti komutacijske opreme. Postav izložbe zorno ilustrira kako je telefon u gotovo stoljeće i pol svoga razvoja prešao put od jednog tehničkog noviteta koji je bio rezerviran isključivo za najmoćnije pripadnike društva do ove ekstenzije naših tijela koje danas gotovo svakodnevno uspješno koristimo i bez koje ne možemo zamisliti odvijanje normalno naše svakodnevnice. Radu pri realizaciji izložbe i kataloga bih zahvalio svoje ravnateljice Marijane Dragičević, pored potpore grada Bjelovara, evo zastupljen ovdje do gradonačelnik Igor Brajdić, našem kolegi Zoranu Tokiću koji je odradio zaista odličan posao u grafičkom oblikovanju kataloga i postava izložbe, dok su se pri postavljanju izložbe iskazali gospodin Igor Kolumčija te gospođe Ivan Mihačić i Marijana Markanović. Više o povijesnom razvoju telefonije u Bjelovaru možete pročitati u pratećem opširnom katalogu izložbe i vidjeti na jednoj interaktivnoj digitalnoj izložbi koja se nalazi u segmentu koju pokriva mobilnu telefoniju. Suradnja sa kolegama iz Bjelovara je bila egzemplarna te se nadam kako je ovo, možemo to tako reći, početak jednih divnih budućih suradnji. Tema koje možemo obraditi je zaista mnogo i nadam se da će ova izložba otvoriti vrata toj suradnji. Hvala vam svima na dolasku, uživajte u izložbi.